To je jedan kanal mali kojeg prate dobri ljudi. Duh iz kuhinje kanal je to, gdje kuhanje postaje show. Ne treba ti puno znanja, ni tehnika pretjerana. Samo strast za kuhanje i srce puno smijeha. Svaki video priča je nova, gdje se kuha uz gomile fora. Pridruži se, gledaj, uči se mesonom ti u ruci. Duh iz kuhinje kanal je taj, gdje se kuha s dušom, bez straha. Ni tehnika pretjerana, samo strast za kuhanje, ni srce puno smijeha. Amater kuhar s ljubavlju je la pravi, neka svaki ti dan on popravi. Pridruži se, gledaj, uči se mesonom ti u ruci. Duh iz kuhinje kanal je taj, gdje se kuha s dušom.